Zdravlje zubi jednako je važno kao i njihova ljepota. No ukoliko nas muči problem krivih zubi, onda je ortodoncija idealno rješenje. Ortodoncija je grana stomatologije koja se bavi ispravljanjem položaja i odnosa zubi čeljusti i međusobnog odnosa gornje i donje čeljusti. Cilj ortodoncije nije isključivo estetika. Valja napomenuti kako je pravilan odnos zubi, osim za lijep izgled, važan i za zdravlje cjelokupnog sustava za žvakanje, mišića i čeljusnog zgloba. Pravilan položaj zuba isto tako osigurava ravnomjeran raspored žvačnih sila na sve zube podjednako, tako da zapravo produžuje životni vijek zuba, jer ne dolazi do toga da se pojačano troše neki određeni zubi, nego je jednostavno taj žvačni tlak jednakomjerno raspoređen na sve zube, što naravno produžuje životni vijek zuba i na tu važnost ne treba zaboraviti. Ono što je važno također, a to je da ortodontska terapija ima i preventivni karakter, zato što ravni zubi omogućavaju normalno čišćenje i održavanje oralne higijene, što sprečava nastanak karijesa. I isto tako je važan i socijalni aspekt, jer jednostavno zdravi i lijepi zubi pojačavaju na neki način samopouzdanje kod pacijenata. A isto tako znamo da u Americi, dakle u Sjedinjenim Američkim Državama, postoje i neka zanimanja koja uvjetuju ravne zube. Idealno vrijeme za terapiju je oko 7. godine kod djece nakon izbijanja prvih stalnih zubi. Većina djece u toj dobi neće im biti indicirano da odmah dobiju neki ortodontski aparat, ali ortodont može zapravo procijeniti u kojem trenutku će biti potrebna terapija i kakva će ona biti. U svakom slučaju postoje neke ortodontske anomalije koje je dobro rješavati ranije. Dobna granica za ortodontsku terapiju ne postoji, pa tako sve više odraslih osoba posteže za ovim rješenjem kako bi dobili ravne zube. Pozitivne posljedice ortodontske terapije su naravno trajne i cilj terapije je zapravo korekcija, odnosno kompenzacija postojećih nepravilnosti, odnosno osiguravanje na neki način jednog individualnog optimuma što se tiče i funkcije i estetike kod odraslih pacijenata. Najučinkovitiji i najčešći način korekcije ortodontskih anomalija je fiksna ortodontska terapija. Osnovni dijelovi fiksnog ortodontskog aparata su prstenovi ili cijevčice, bravice i žičani luk. Prstenovi ili cijevčice se stavljaju na prve trajne kutnjake. Bravice se lijepe posebnim ortodontskim ljepilom izravno na prethodno pripremljenu površinu zuba. One mogu biti metalne ili estetske prema želji pacijenata. Posebnom pripremom površine zuba onemogućuje se pojava karijesa ispod zalijepljenih bravica. Žičani luk prolazi kroz vodoravne utore u bravicama i ulazi u cijevčice ili prstenove na kutnjacima. Vezilice drže žičani luk u utoru bravice, a mogu biti prozirne ili u boji, ovisno o želji pacijenta. Ono od čega zaziru mnogi budući pacijenti upravo je vađenje zuba. Lice pacijenta se stavlja sve više u terapijski plan, tako da zbog toga je reducirana potreba za vađenjem zuba. I kažem, puno manje se zubi vade nego što se to radilo prije nekih 10-ak godina. Suradnja pacijenata najvažniji je faktor koji će dovesti do ciljenog rezultata, no osim toga bitno je i znanje ortodonta, jer zube ne pomiču bravice, već upravo oni ortodonti. Ortodoncija je izvrstan način da povećate samopouzdanje, poboljšate zdravlje svojih zubi i stvorite prekrasan osmijeh koji možete podijeliti sa svakim koga sretnete. Danas inovativna tehnologija čini ortodontsko liječenje bržim i ugodnijim nego ikad prije.